Dobar vam dan. Vrijeme je za Vijesti Plus običnog radija. Dragi slušatelji, dobar dan. Franjevački muzej i galerija Široki Brijeg i ove će godine sudjelovati u manifestaciji Noć muzeja kroz dva programa koja će biti upriličena 1. veljače od 18. sati do ponoći. Nešto više o Noći muzeja reći će nam u današnjim Vijestima Plus gospodin Josip Mić. Gospodine Mić, dobar dan i dobrodošli na frekvencije običnog radija. Dobar dan, pozdrav vama i slušateljima. Evo, za početak, možete li nas malo bolje upoznati što je to zapravo manifestacija Noć muzeja i koji je cilj iste? Prva noć muzeja je održana u Berlinu pod nazivom Lange Nacht der Museen 1997. godine. Zbog specifičnosti manifestacije, odnosno načina na koji je ideja realizirana, ubrzo se proširila na više institucija i različitih gradova diljem Europe pa i svijeta. Mišljenja smo da je od iznimne važnosti da se muzejske kuće i druge kulturne institucije diljem svijeta udružuju i zajednički promoviraju kulturne projekte, pogotovo u informatičkom dobu, u vremenu ubrzana življenja, kako bi se politička platforma objedinila i na taj način, barem na kratko, zaustavilo vrijeme za kvalitetno participiranje i valorizaciju ponuđenoga. Čak i ovogodišnja tema Hrvatske noći muzeja 2019. Stavlja u srž događanja inovacije nove tehnologije. Znači, potiče sudionike manifestacije da na različite načine prezentiraju posjetiteljima prednosti digitalne tehnologije. A koliko dugo već i vi obilježavate ovu noć muzeja? Ovo je druga Hrvatska noć muzeja u svibnju ove godine, a obilježit ćemo i drugu Evropsku noć muzeja koja se održava zajedno s Međunarodnim danom muzeja u organizaciji ICOM-a. Što Franjevački muzej i galerija Široki Brijeg organiziraju povodom ove godišnje noći muzeja i kada se ona održava? Ove godine ćemo upriličiti tri događaja, ne dva kao što je bilo najavi, jer smo dodali naknadno i predavanje. Znači, u izložbenom prostoru u galeriji bit će postavljena izložba radova studenata grafičkog dizajna sa kolegija vizualnih komunikacija Akademije likovnih umjetnosti Sarajevo. Odsjek za grafički dizajn na Akademiji likovnih umjetnosti u Sarajevu utemeljio je profesor Mladen Kolobarić zajedno sa profesorom Stanetom Brbernikom 1973. godine. Princip znanstveno-istraživačkog kreativnog imičkog pristupa u oblikovanju i projektiranju grafičkih proizvoda obilježio je Sarajevsku školu grafičkog dizajna. Tijekom studija potiču se veze među sličnim fakultetima i akademijama, uključuju vodeći ljudi iz poslovnog sektora, umjetnosti i medija, organiziraju natjecanje i sudjeluju se na festivalima, radionicama, seminarima, te na taj način otvaraju se mogućnosti približavanja sa kolegama, studentima iz regije i drugih zemalja Europe i svijeta. Biće izloženi i plakati koji su nastali na kolegi vizualnih komunikacija u selekciji voditelja kolegija profesora Bojana Hadžihalilovića i višeg asistenta Sandra Dinovca, te nekoliko video uradaka. U 20 sati profesor na kolegiju vizualne komunikacije na Sarajevskoj akademiji Bojan Hadži Halilović će održati i predavanje naslova Kreativnost na Alu Sarajevo. Drugi dio Noći muzeja uključuje stalni likovni postav Franjevačkog muzeja i galerije Široki Brijeg, koji je otvoren 6. listopada 2015. a od prošle godine proširen računalno generiranim tekstovima i slikama, odnosno uz pomoć proširene stvarnosti, digitalne informacije po sredstvima su postavljene preko stvarnih umjetničkih dijela. A što nam možete reći, kako ste inače zadovoljni posjećenosti Franjevačkog muzeja i same galerije Široki Brijeg? Prva Hrvatska noć muzeja u Franjevačkom muzeju i galerije bila iznimno posjećena, tako da je izložba koja je bila rađena samo za tu noć ostala otvorena narednih mjesec dana. Nadamo se da će i ova noć muzeja doživjeti istu sudbinu. I evo, na kraju našeg razgovora, što poručiti slušateljima, kako u njima pobuditi veću kulturnu osviještenost? Ništa drugo ne preostaje nego reći posjećujte kulturne događaje u regiji, a hvala Bogu imajmo ih. Ovim putem pozivam sve umjetnike i ljubitelje umjetnosti da sa svojom nazočnošću uveličaju događaje, da i ovaj put napoje svoje duše. A oni koji to do sada nisu učinili, ova noć muzeja u Franjevačkom muzeju i galeriji je prava polazišna točka za početak kulturnog osvješćivanja. Gospodine Mić, veliko hvala na odvojenom vremenu. Hvala i vama.
U današnjim vijestima plus ispred Franjevačkog muzeja i galerije Široki Brijeg ugostili smo gospodina Josipa Mića, s kojim smo razgovarali o noći muzeja, koja će i ove godine biti upriličena u spomenutoj ustanovi 1. veljače od 18. sati do ponoći. U nastavku slušamo kratak reklamni blok, a potom nam ponovno svira najbolja domaća glazba.